Kada su u pitanju motorna vozila, i u policijskoj upravi Prijedor prošle i ove godine imali su posla po Interpolovim potjernicama. Pored automobila bio je tu i jedan moped. Prilikom kontrole nekog vozila, ukoliko policijski službenici utvrde da se vozilo nalazi na Interpol potragama, to vozilo se oduzima. U toku ove godine policijska uprava Prijedor je oduzela dva vozila, jedno vozilo je vraćeno, drugo vozilo se nalazi deponovano u krugu policijske uprave Prijedor, a u toku prošle godine oduzeta su tri vozila i sva tri vozila su deponovana u policijskoj upravi Prijedor. Također predmet potrage, Interpol potrage, bio je jedan moped koji je također oduzet, i on je u statusu vraćanja vlasniku. Sudbinu oduzetih vozila rješavaju sudovi koji u zavisnosti iz kojih je razloga oduzeto odlučuju o tome da li će biti vraćeno vlasniku ili ići na licitaciju, dok čekaju sudski epilog, uskladištena vozila gube i ekonomsku i takozvanu fizičku vrijednost. Saobraćani vještaci pojašnjavaju kako idu te procjene kada je sud u pitanju. Vještaci, a i osiguravajuća društva, imaju jedinstvene tabele na kojima se izračunava pad vrijednost vozila, odnosno sadašnja vrijednost vozila, a ta tabela kreće se od prve godine do desete godine i onda se umanjuje svaki mjesec do desete godine 20% vrijednost vozila od novo nabavne cijene, a posle toga se umanjuje 0,2% i ne smije biti manja od 10% od novo nabavne cijene vozila. Po Interpolovim potjernicama djeluje i granična policija Bosne i Hercegovine, u kojoj ističu da po svojim nadležnostima imaju direktan pristup relevantnim bazama podataka nadležnih tijela Bosne i Hercegovine i Interpola. Granična policija kontinuirano i stalno surađuje sa Interpolom od početka ove godine, dakle u prvih 9 mjeseci. Granična policija Bosne i Hercegovine je prema Interpolovoj tjeralici za vozilima oduzela 17 prijevoznih sredstava. Prijevozna sredstva su prema naredbi nadležnog tužiteljstva predana u nadležnost lokalnoj policijskoj agenciji ili se nalaze u postrojbama granične policije Bosne i Hercegovine sve do okončanja predmeta i predaje vlasniku. Ukoliko se vozilo po predviđenim zakonskim procedurama trajno oduzima, a saobraćani vještaci utvrde da je u toliko lošem stanju da je nemoguće odrediti koliko vrijedi za početnu cijenu licitacije, odlučuju se na varijantu totalne štete i prodaje po tržišnoj cijeni željeza na otpadu. Konkretno imao sam čak radio za robne rezerve Republike Srpske koji danas nema, negdje oko 30 vozila, koji su bili lagerovani u skladištu u Banja Luci i vršena je istom metodologijom i to je bila početna cijena za licitaciju. Početna cijena za licitaciju. Ako sam utvrdio i stvarno smatrao da je vozilo, primjer rad, zauljen motor, mjenjač u kvarpak, pregledam vizuelno, tada vršim procjenu na bazi težine vozila, težine praznog vozila. U Ministarstvu unutrašnjih poslova Republike Srpske navode da je po Interpolovoj potjernici u prvih 10 mjeseci ove godine pronađeno 13 vozila, a u prethodnih 7 godina 68 vozila.